Ovo ima 5-6 godina kako su uradili ovaj most, ove stubove, i rekli su da će ga završe u roku za godinu dana, kad su onda radili. Međutim, ni dan danas niko nije uradio, mada smo mi to tražili u opštine i pismen i usmeno, i svaki iskupio se narod, išlo po 20, 30, 40 ljudi kako kad koji mogo, i obećavali, i ništa toga. I dan danas viču da je to nelegalno urađeno, da nema projekat i nema dozvola za gradnju i moguće da se sruše ti stubovi ovako kako jeste, ili ne može da nabavlja dozvolu za gradnju i projekat. Kaže, da li je moguće da je više košta je projekat da se izvadi dozvola za gradnju nego da se napravi taj most koji košta oko 2,5 miliona. Ja mislim da je to nenormalno što oni misle tako da radi, a samo nam uvijek nam dolazi obećavao kako će sutra, kako će preko sutra, kako će za mjesec dana možda bude, a nikad se ne radi. Evo se ovo mostić, ovdje pešaču koji nam služi za prelaženje i sa kolicima i za prenošenje, znači drugi most nemamo, osim to gdje jeste ovako kako jeste, i to čim malo voda dođe, tu više nema ide. To godinama, 5 godina, kako je početno da se radi tako radi.